Dobro večer, pozdravljamo vas iz galerije Arheološkog muzeja u Zagrebu u kojoj smo se danas okupili kako bi vam predstavili knjigu Liber Pneumia. Knjiga Liber Pneumia iznimno je značajno izdanje Arheološkog muzeja u Zagrebu jer obrađuje najpoznatije spomenike u posjedu Arheološkog muzeja u Zagrebu, a to su Zagrebačka Larena knjiga i Zagrebačka mumija. Večeras tu sa vama Sanja Mihalić, ravnatelj Arheološkog muzeja u Zagrebu, Igor Guranić, egiptolog, muzejski savjetnik u Arheološkom muzeju u Zagrebu i urednik i autor u knjizi, i doktor znanosti Mislav Čerka, liječnik radiolog, jedan od autora u knjizi. Gospodine Mihalić, kao ravnatelj muzeja, što nam možete reći o spomenicima Zagrebačka Larina knjiga i Zagrebačka mumija i samoj knjizi koju idemo u Prije svega, dobro večer svima. Dakle, dobro došli na predstavljanje dakle, publikacije druge u nizu seriji Opera Vari na Arheološkom muzeju u Zagrebu. Knjiga koju predstavljamo možda dakle, najpoznatiji, a vjerojatno ipak i najvrijedniji spomenik koji se čuva u fundišu Arheološkog muzeja. Riječ je dakako o osobitoj Zagrebačkoj Larininoj knjizi Liber Iuntus Zagrebiensis, i s njome zapravo neraskidivo povezanim zagrebačkim mumijama. Kada je riječ o ta dva predmeta, po njima su kako stručnjaci muzeja, ali zapravo i stručnjaci dakle, diljem svijeta napisali nebrojene recite, članke, objavljivane su knjige, publikacije dakle, prestižnim izdanjima. Ovim izdanjem, da kako svrstavamo se, donosimo i novi prilog te povijesti predstavljanja samih spomenika, a o tome će naravno više reći kako urednik same publikacije, muzejski savjetnik Arheološkog muzeja u Zagrebu, voditelj egiptološke zbirke, Igor Uranić i suradnik dakle, na publikaciji, jedan od brojnih koji ga je kupio, već predstavljen doktor Mislav Čak. Naravno je zapravo jako teško našoj kulturi na neki način gradirati po vrijednosti spomenike. Konkretno, Arheološki muzej u Zagrebu, kao ustanova, u svom fondu se čuva gotovo pola milijuna predmeta. Svatko, počeš od kustosa, posjetitelja, možda ima svoje favorite. Naravno, u fundusu se nalazi kako Buchenwaldska golubica, zatim Plavotila, tu su Branimirov natpis, Lumbarski psefisma i još desetine i stotine drugih koji zapravo su itekako dobro poznati kako posjetiteljima muzeja, ali isto tako i brojnim građanima Hrvatske još od najranije dobi, jer to su predmeti o kojima se uči kroz povijest, uči u školi, a isto tako su prisutni gotovo svakodnevnom životu. Ipak, kada bi se trebalo stvarati neku listu, mi redovito u muzeju govorimo o krunskim draguljima. To je, recimo, u to ulaze već ranije spomenuti predmeti, ali na njima postoji jedan koji se ipak izdiže od svih, a to je upravo Larinina knjiga i mumija koja je s njom, zapravo o tome će biti riječi, a i o tome je dosta rečeno u ovoj knjizi, na neki neobičan način su povezane kroz povijest, ali eto, ostale su već desetljećima, stoljećima, pa čak i tisućljećima neraskidivo povezane. One se i danas prikazuju u muzeju jedna kraj druge, jer zapravo već duže vrijeme čine jednu konceptualnu. Gospodine Mihović, hvala. Gospodine Uranić, molim vas, recite nam nešto pobliže o Larinoj knjizi, te o knjizi koju ste urednik, ali i ko. Dobro večer. Dakle, kao kustosa u čiju zbirku do duše egipatsku je također inkorporirana Larinina knjiga i Zagrebačka mumija. Naime, to je tradicionalno tako u našem muzeju od njegovih ranijih vremena su ta dva predmeta postala dijelom egipatske zbirke koju ja zapala me ta dužnost koju sam osvijestio prije nekoliko godina shvativši da više nemamo publikacija koje govore o ta dva iznimno važna predmeta u našem muzeju. Naime, posljednja publikacija koja ih je u cijelosti opisala, popratila i opisala recentna istraživanja
objavljena je 1985. godine, u međuvremenu je nestala u smislu da su u muzeju ostali samo arhivski primjerci te publikacije i pokazala se potreba dakle, da se objavi nešto novo, neki materijal koji će prezentirati te iznimno važne spomenike i da kako uvrstiti u njih i neke novije spoznaje u smislu novih recentnih istraživanja. I zato sam koncipirao kao urednik ovu publikaciju tako da prvo ukratko kažemo povijest ono što se događalo u 20. stoljeću i, pardon, i u 19. kako je došlo do akvizicije tih predmeta, zatim ono što se radilo u znanstvenom i restauracijskom, konzervacijskom smislu u 20. stoljeću. Naravno, spomenuli smo i razne izložbe i događanja koje su bile povezane, odnosno na kojima su ti predmeti bili prezentirani. I konačno, onda nakon toga su ostali autori pisali, kolegica Đunio iz Zagrebačkog arheološkog muzeja napisala kratku povijest Etruščana, Ante Petrović i Kristina Šekrst napisali su ono što se danas zna o etruščanskom jeziku. Dujmišić, Modrić i Džimberg Malčić, profesori sa fakulteta, grafičkog fakulteta, napisali su o tome kako je ta knjiga izrađena u grafičkom smislu i dr. Mislav Čavka je napisao onaj dio koji se odnosi na paleoradiološka istraživanja koja smo proveli na Zagrebačkoj mumiji. Mi smo naravno istražili druge mumije u našem muzeju, o tome će vam on govoriti malo kasnije. Dakle, za one koji možda, kojima je potrebna možda temeljna informacija o tim spomenicima, riječ je o najdužem etruščanskom tekstu koji je ikad pronađen. On ima nešto više od 1000 riječi i time je taj spomenik poznat u čitavom svijetu kao Zagrebačka lanena knjiga i kao izniman u smislu istraživanja etruščanske civilizacije, njihovog jezika koji još uvijek u cijelosti nije poznat. Povijest spomenika koje sam ja opisao u uvodnom dijelu ove publikacije počinje time da je stanoviti čovjek hrvatskog porijekla Mihajl Barić živio, koji je rođen u Slavoniji u Semeljcima, bio u svojoj karijeri došao u Beč kao birokrat u okviru Austro-Ugarske monarhije. On je tamo živio, vjerojatno je bio i dobrih materijalnih mogućnosti, pa je tako putovao i u Egipat 1848. krajem i početkom 1849. godine boravio u Egiptu i koliko znamo, prema njegovim zapisima, tamo je u Aleksandriji kupio ovu mumiju i ovaj tekst koji nazivamo danas Zagrebačkom lanenom knjigom. Izlagao ih je u svom stanu. To je riječ je dakle o 19. stoljeću i Barić je oporučno stavio, znajući za događanja u Zagrebu, Hrvatskoj u to vrijeme, te spomenike Narodnom muzeju tadašnjem. Dakle, govorimo o vremenu u kojem je Zagreb bio još relativno mali grad, u kojem još ne postoji ni Hrvatsko narodno kazalište, ni glavni kolodvor, ali se već tada osnivaju institucije koje su potaknute od Ilirskog pokreta i koji sa tom panslavenskom, ali i nacionalnom hrvatskom idejom osniva hrvatske institucije, pa među njima i taj muzej koji postaje važno središte tadašnjeg događanja. Dakle, nakon te oporuke Barića, muzej koji je tada bio smješten u današnjoj zgradi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti je
primio došla je pošiljka vlakom iz Beča i do Zidanog mosta, zatim su tri sanduka velika prevezena u muzej u kojima su bili ovi spomenici i od tada se, pa evo sve do danas, nalazi zapravo u Arheološkom muzeju koji je jedan od slijednika tog Narodnog muzeja iz tog doba. Rani kustosi tih zbirki koje su se tada skupljale, smatrali su da je riječ o tekstu koji je napisan na egipatskom pismu i to je potrajalo nekih 60 godina. Vidimo mumiju koja je na ovaj način bila izložena još u Beču, dakle bila je pričvršćena na zid da bi se to pokazalo. Naime, u to vrijeme bilo je važno pokazati obrazovanost i sklonost kulturi kod bogatijih ljudi, pa tako su često u svojim kućama, dvorcima izlagali arheološke predmete i druge. I ovdje vidimo sad na ovom slajdu mumiju koja je već smještena u sadašnju zgradu Hazu u okviru egipatske zbirke koja je došla i nastala nešto kasnije. No, u svakom slučaju prepoznata je kao egipatska starina u tom trenutku. I dakle, kao što sam već počeo govoriti u to vrijeme, kustosi toga muzeja vjerovali su da je riječ i o egipatskom zapisu, sve dok 1892. godine u Zagreb nije došao njemački stručnjak i poznati egiptolog Jakob Kral, koji je zaključio, stekavši uvid u cjelokupnu zbirku, da je riječ o etruškanskom tekstu, a ne egipatskom. I od tada se spoznaje zapravo da je riječ o vrlo vrijednom najdužem etruškanskom tekstu, koji je time postao i slavan, uznat kao zagrebačka lanena knjiga ili Liber Lintus Zagrebiensis. U 20. stoljeću pokazala se potreba da se taj tekst zaštiti, da se restaurira i pripremi za izlaganje. Naravno, mnogo toga što se događalo točno kod Barića i prije dolaska u Zagreb ne znamo, ali o tome možda nešto kasnije. I tako da je u 1985. godine Liber Linteus restauriran i različitim postupcima o kojima sad ne bih detaljno pričao, o kojima se govori u publikaciji, pripremljen za izlaganje u Abeck Stiftungu u Švicarskoj. Toj restauraciji je, da tako kažem, predsjedala gospođa Fluri Lemberg, jedna poznata restauratorica koja se između ostalog u svojoj karijeri bavila i Torinskim platnom i njegovom restauracijom. Nije ona osobno radila, ali je napisala dosta radova o tome. Ljudi koji se bave etruškanskim jezikom, etruškolozi, dakle, počeli su se baviti lanenom knjigom i u tim vremenima su Roconali i Palotino najveći stručnjaci za etruščane i etruškanski jezik u Italiji, napisali mnoge članke i bavili se zagrebačkom lanenom knjigom. Dalje, kad skočimo još nekoliko desetljeća u povijest, u Arheološkom muzeju je 2006. godine nastao novi postav, a prije toga, odnosno neposredno poslije Domovinskog rata, 1997. mumija je bila vrlo ugrožena, počela se pretvarati u prah, u njoj su se pojavili crvi, i tako dalje, i onda smo, muzej je reagirao i doveli smo stručnjaka iz Vatikanskog muzeja, Nazarena Gabrielija, koji je u nekih 6 mjeseci ili možda i nešto više vremena uspio obnoviti, konzervirati zagrebačku mumiju, spasiti je na taj način od daljnjeg raspadanja.
U najnovijoj fazi, dakle prije same objave ove publikacije, obavili smo još jedno testiranje C14, dakle novi pokušaj datacije zagrebačke mumije. To je radila Margarita Gleba, koja je u tom trenutku radila u Engleskoj, sada u Njemačkoj. Međutim, ono što je bitno, ona je jedan od najpoznatijih stručnjaka za povijesne tkanine, platna. I tako smo dobili neke nove rezultate, koje također spadaju u ova istraživanja koja sam nabrojao, s kojima se bavi ova publikacija, pa je tako pomalo i neki od tih rezultata su iznenađujući. Dakle, nešto je mlađa postala za koje stoljeće lanina knjiga. Naime, ono u čemu se, što nisam u ovome uvodu rekao, a osobito je interesantno, to je da je teško ta dva spomenika u potpunosti jasno i znanstveno povezati. Dakle, riječ je o egipatskoj mumiji. Ustanovili smo to i na istraživanjima koje je provodio dr. Čavka, a etruškanskom tekstu, pa se postavljaju brojna pitanja koja je veza, je li do tog spoja došlo još u faraonsko doba, dakle da je možda riječ o etruščanki, naime riječ o ženskoj mumiji koja je živjela u Egiptu, ili je riječ o nesvjesnoj uporabi platna za u svrhe mumifikacije, dakle da čovjek koji je zamatao mumiju da bi je pripremio na uobičajeni način kako se to radilo u faraonskom Egiptu, nije znao što piše na tim povojima, već je naprosto ih koristio kao materijal za zamatanje. Da li do te veze došlo uslijed neke intervencije trgovca koji je Bariću ponudio mumiju i povoje i još mnoge sitne stvari, komade platna koje smo također istraživali u zadnje vrijeme i neke manje predmete, te jednu mumiju mačke. Ili je Barić doista, kao što tvrde neki izvori i autori do sada, iako nemam to autentično zapisano, da je Barić razmotao mumiju kako bi vidio što je na povojima. To se doduše radilo, u to vrijeme je bilo često se prirađivalo u smislu, kako smo to danas nazvali, eksperimentalnom arheologijom ili javnim događanjem na kojem su se egipatske mumije razmotavale i na kojima se vidjelo što ima unutra. Dakle, Liber Lintels je spomenik koji je dug 4 metra ili 4,5 metra. On je izložen bio do potresa, nadamo se da će uskoro biti ponovno, zajedno sa zagrebačkom mumijom u jednoj prostoriji. A sama tajna, odnosno zagonetka njihove povezanosti i način do kojeg je to došlo, također ja navodim u svom uvodnom tekstu nekoliko varijanti što je moglo biti, pa preporučam svima da to pročitaju. Od ostalih kolega koji su bili autori u ovoj publikaciji, danas imam ovdje doktora Čavku, za koje istraživanja su meni osobno osobito interesantna. Dakle, vidjeli smo zagrebačke mumije, njih 5 u CT tehnologiji i vidjeli smo što se unutra točno može vidjeti, kakvi su procesi rađeni u Egiptu. Vidjeli smo i oštećenja koja su nastala uslijed Barićevog izlaganja mumije u Beču. I
drago mi je da će nam evo, dr. Čavka nešto više reći o tome. Ove slajdovi pokazuju dakle, tu restauraciju Zagrebačke mumije koju je radio Nazareno Gabrijeli. On je zapravo pokušao ponoviti postupak mumificiranja, koristio je prirodne materijale i nakon toga je navodno mumija spašena na neko duže vrijeme. Evo ovo je taj posljednji postav u Arheološkom muzeju sa tim potrebnim uvjetima u kojima se mumija i liber trebaju držati. Pa evo sad dajem riječ dr. Čafi koji će nam reći malo više o samoj mumiji. Hvala. Gospodin Radanović, hvala. Dr. Čafka, vi pišete o radnogodi. Što ste otkrili preko svojih istraživanja, o čemu pišete? Pa evo mali spoiler, ali pokušat ćemo dati pregled toga što je u knjizi i zapravo kako smo došli do tog istraživanja. Zagrebačka mumija je naravno bila zadnja, s obzirom da je to spomenik nulte kategorije u Hrvatskoj. I tako da bih vam u mom predavanju pokazao malo povijest paleoradiologije i zapravo povijest naše suradnje koja seže već, ako se ne varam sada, 13 godina u prošlost. Pa bi evo krenuo sa predavanjem, spremljeno, jel? Za početak bi vam dao pregled kako se sama mumifikacija vršila. Dakle, ono što to je Herodot svjedočio da se metalnom, odnosno željeznom šipkom vadio mozak. Nakon toga bi se organi kroz jedan zastarec u abdomen izvadili van i ovisno periodu vratili u kanope koje smo isto imamo dosta u muzeju koje smo istraživali. Nakon toga bi se tijelo držalo 40 do 70 dana u natronu. To je jedna vrsta soli koja se nalazi u blizu Kajra. Nakon toga bi se prelila sa smolom i zamotala i u tom obliku zapravo mi danas većinu mumija nalazimo u našim muzejima. Evo tu se preljeva smola. Zagrebačka mumija je specifična jer ona razmotana. To smo čuli sada malo prije, mislim ono će kako je došlo do tog razmotavanja, dok su druge neke naše mumije zamotane i vrlo slične ovom prikazu. Povijest paleoradiologije zapravo uspje vezana naravno za radiologiju. 1895. Konrad Rengen sa poznatom slikom šake svoje supruge otkriva rengenske zrake i paleoradiologija se javlja tri mjeseca nakon toga, gdje se snima dječja mumija u muzeju u Frankfurtu. Ovo su originalne snimke iz 1896. tih koljena. I da vidite gdje je došla paleoradiologija 120 godina kasnije, to je ista ta mumija koja je istraživana CT-om, vidite koje se mogu rekonstrukcije raditi. Hrvatska je vrlo brzo stavljena na mapu paleoradiologije, jer Gorjanović Kramberger par stanica odavde, tramvajski, u Vinogradskoj ulici snima fosilizirane ostatke neandertalskog čovjeka, znači krapinskog pračovjeka. I ovdje vidimo kvalitetu tih rengenskih snimaka zubiju prezentirane na desnoj strani, odnosno radiološki lijevo. U 70-ih razvitkom kompjuterizirane tomografije, odnosno CT-a, počinje se to koristiti i u paleoradiologiji, te jedino što je preostalo da se upotrebi je i magnetska rezonancija, no tu je naiđeno na niz problema jer se ta tehnologija temelji na rezonanciji vodikovih iona koji se većinom nalaze u vodi, a mumije su dehidrirane. Tako da je 86. rehidrirana jedna mumificirani ostatak, međutim time je uništena za buduće generacije i 2007. je napravljena spektroskopija koja je jedna malo drugačija metoda.
sve dok profesor Juli nije u Cirihu upotrebio tu jednu sekvencu, ultra short echo time, s kojim se može dobiti signal vodikovih iona koji su vezani za tkiva. I ovo je ta slika iz tog rada. Mi smo kasnije te nalaze ponovili, te rezultate ponovili upravo na našem umjelu. I sad, kako je došlo do naše zapravo suradnje? Magister Uranim se pitao što se to skriva 150 godina na tavanu u depovu, to ja volim reći tavan, ali u depovu muzeja. To je mumija koju je nabavio na prvi zagrebački nadbiskup Paulik, negdje u Europi, ne znamo točno gdje i kako, u periodu te egiptomanije kada je bilo bitno imati bilo šta iz Egipta. Smatralo se da je to mumija falsificirana jer se nalazila u falsificiranom sarkofagu i kartonaža nije bila autentična. Osim toga, vidite po licu da je vrlo lako za pretpostaviti da se unutra ne skrivaju ljudski ostaci. To smo na CT-u odmah ustanovili da se radi o ženskoj mumiji, staroj 30 do 40 godina. Da može. I ono što je zanimljivo, unutar lubanje, jedan tubularnu strukturu za koju nismo znali što je. I dalje, snimajući, vidjeli smo da se nalazi, što se nalazi u abdomenu i toraksu, gdje je spunjen raznim ostatnim materijalom. I ova struktura koja nam je odmah zablještala, još dok se nije sišla mumija sa CT-a, nas je jako, jako iznenadila, praktički unikatan nalaz u egiptologiji. Osim toga, vidjeli smo, ako vidite ovdje na ruci, anguliranu frakturu. Dakle, to je fraktura koja je za vrijeme života zarasla. Dakle, mumija se branila od tupog udarca i to je preživjela i s tom ozljedom zarasla. Dakle, možemo svjedočiti u nekom bioarheologiji skrbi, jel? Da ta osoba je imala skrb s kojom je prevladala tu frakturu. Ovdje su ta dva nalaza, vidimo već na rengenskoj snimci, vidimo u glavi tubularnu strukturu za koju nismo znali što je, i vidimo tu metalnu šipku koja je na tri mjesta pojačana, i to se izvana nije vidjelo, jedino što se sjećamo da je bila užasno teška mumija, trebalo nas trojica da ju podignemo, upravo zbog tog jednog metalnog, koji sigurno nije iz autentičnog perioda, jer Egipćani to nisu glavno metal koristili. Dakle, tu je rekonstrukcija, se kreće. Virtualna rekonstrukcija tog metalnog predmeta na koje je na tri mjesta pojačano povezan sa mumijom, jer je ona u vrlo raspadnutom stanju bila. Dakle, pukovi su dislocirani, sakralna kost je uništena, velike dvije rupe, jedna u abdomenu, jedna dorzalno. Pretpostavljamo da što se dogodilo, da je u 19. stoljeću neko, ajmo reći, popravio tu mumiju i kao takvu ju prodao, zamotao i prodao dalje nadbiskupu Pauliku. Ono što smo spominjali malo prije, ta tubularna struktura, nismo znali o čemu se radi, mogli smo samo pretpostaviti da bi moglo biti ili neki papirus, ili možda grančica, ili ostaci neke mozgovine. Te smo se odlučili, to je prvi put u svijetu, da smo pod kontrolom CT-a, dakle da bi minimalizirali štetu, da ne bi napravili novu štetu za buduće istraživače i za vanštinu, ušli smo s endoskopom i ovo je prikaz iz endoskopa. Ovaj put je ostao slobodan 2000 godina i kroz njega je endoskop ušao i došao do vrha te grančice. Ispostavila se rečna kamera da je to grančica. I kad smo poslali na analizu na Šumarski fakultet, oni su utvrdili da vjerojatno je iz porodice palmi, da bi mogla biti bambusov štapić. A u seriji eksperimenata 90-ih njemački znanstvenici su dokazali da je vrlo lako probiti etmoidnu kost sa bambusovim štapićem i pretvoriti mozak u tekuću smjesu koja onda samo iscuri van.
To je drugi takav nalaz u egiptologiji. Isto imamo jedan ptolomijski nalaz gdje su balzameri ostavili zapravo greškom to unutar glave. Dakle, na sami taj način mumifikacije mi smo pretpostavili i na CT-u da se to radi o autentičnoj mumiji, što je tada potvrđeno sa C14. I probali smo sada, to je bilo prošle godine, 2019. krajem 2019. Dodatno smo poslali na analizu da bismo ustanovili možda i stabilne izotope, da vidimo gdje je ta mumija živa, gdje je ta osoba za vrijeme života živjela. I dobili smo rezultate opet C14 da se radi uistinu o autentičnoj mumiji iz kasnog dinastičkog ili ptolomijskog razdoblja. I to nam je zapravo otvorilo vidike da se u našoj zbirci, u egipatskoj zbirci Arheološkog muzeja u Zagrebu skriva neprocjenjivo blago. Dakle, osim te mumije postoje još 4 mumije i mnogo mumificiranih dijelova tijela i životinja. Pa bih vam prezentirao još jedan slučaj koji je isto tako bio jako zanimljiv. To je gospodarica kuće Kareset. Tako je bila inskripcija na sarkofagu, koji je datiran bio u 3. stoljeće prije Krista. To bi značilo da je Kareset bila udata žena. Međutim, već na osim oblika čeljusti i nadočnih lukova iz djelice vidimo i jednu falusnu strukturu, zapravo falus, počuvani, vidimo odmah da se radi o muškoj osobi, staroj 20 do 30 godina. Dakle, to nije bio njen sarkofag. Vidimo i neke ozljede koje su nastale post mortem, balzameri nisu bili poznati kao nježne osobe. I ono što je jako najviše zaintrigiralo zapravo istraživačku maštu jesu ovi zamotuljci organa koji su vraćeni u tijelo, što je svjedočilo o načinu mumifikacije koji se obično smješta u vrhunac mumifikacije bez prvog ili drugog stoljeća. I doista sa C14 je potvrđeno da se tu radi o 500 godina, 400 do 500 godina starije mumije nego što se vjerovalo. I od tada se Kareset zapravo vodi kao mumija nepoznatog muškarca. Ovdje vidimo tu incizuru o kojoj priča Herodot, kroz koju su se vadili organi. A sa paleopatološkog s medicinskog stanovišta vrlo je zanimljiva ova velika, nazovimo je rupa, je litička lezija u lubanji i ostale male litičke lezije po lubanji, vidite strelice gdje su nacrtane. Vidimo plitku selu Turciku gdje se nalazi žlijezda hipofiza. Vidimo destruiranu zid orbite. Vidimo litičke lezije po cijeloj kralježnici. Dakle, došli smo pred postavljanje dijagnoze, mogli smo pretpostaviti da se radi možda o traumi, o neoplazmi, dakle nekom tumoroznom oboljenju ili o infekciji. S obzirom na veličinu tih lezija koje su vrlo male, isključili smo traumu i ostalo nam je neoplazma infekcija. S obzirom da smo na ovoj mumiji mogli napraviti magnet, i ako se ne varam, to je prva cijela egipatska mumija, staroegipatska mumija, kojoj je napravljen magnet u svijetu, vidjeli smo da su intervertebralni diskovi očuvani, što govori u prilog tome da se ne radi o infekciji, nego da se radi o tumoru. I to bi bilo prvi put da je magnetska rezonancija upotrebljena u svijetu u diferencijalnoj dijagnozi. A to nam uklapa se u dijagnozu, gdje uklapa nam se u dijagnozu zapravo Langerhansova histiocitoza. Ona se sastoji od tri vrste bolesti, eozinofilnog granuloma, lateral sive bolesti i Hans-Schiller-Christianova bolest. Ono što je zanimljivo, Hans-Schiller-Christianova bolest se praktički u svemu može podudarati sa lezijama nađenim na mumiji nepoznatog muškarca. Dakle, drugi pik postoji između 20-30 godina, upravo toliko je imao i naš nepoznati muškarac, češće je kod muških. Neki imaju diabetes insipidus, a diabetes insipidus dobiva lezijom na hipofizi. Exosthumus, dakle oko je bilo izbočeno van, dakle ta osoba je pred kraj života bila jako deformirana s velikom rupom na glavi i izbočenim očima, to vidimo po destruiranom zidu orbite. 60% ih ima druge lezije na lubanji.
i lezije po kralježnici. Dakle, praktički po svemu se uklapa i to je zanimljivo, to nije prvi put da je to opisano na staroegipatskom bioarheološkom materijalu. Dakle, koji bi mogao biti sljedeći naš postupak? Uzeti, ovo je simulirano, ovo je biopsija jednog pacijenta, uzeti DNA i vidjeti da li se mutacija koja je odgovorna za Hunt-Schiller pristanu bolest nalazi na tom sedmom kromosomu. Evo sad, oprostit ćete mi taj malo širi uvod koji nas je doveo do zagrebačke mumije, koja s paleopatološkog diskursa nije toliko interesantna, ali naravno zbog svoje vrijednosti, zapravo arheološke, i ono što znači za kulturu u Hrvatskoj, to smo vidjeli na CT-u. Dakle, radi se naravno o ženskoj osobi, stara oko 40 godina. Koja je istraživana i 80. godina, snimana baš u bolnici Rebru, KBC u Zagreb. I ono što je tada opisano, ako vidite ovu vrlo denznu sjenu, ovu točkicu na glavi, tada je to opisano kao metal, kao metalna zvijezda. Međutim, mi smo na CT-u dokazali da se tu ne radi o metalu, nego isključivo o nakupinu vrlo, vrlo guste smole. Dakle, tu smo malo nadopunili istraživače iz 80-ih godina. Osim toga vidimo da je transnazalni put otvoren, dakle, mumifikacija je obavljena po staroegipatskom načinu. I vidimo zapravo ono za što bismo mogli možda optužiti i prvotnog vlasnika, potpuno destruirani anatomski odnosi, dakle prsni koš je izbačen, rebra se ne podudaraju, vidimo ovaj lakatnu zglobu, luksaciju, vidimo luksaciju te križne kosti i dosta frakturiranih rebara. Sve je to postmortalne su te ozljede, dakle to se dogodilo u periodu od smrti nadalje. Druga stvar koja je zanimljiva, možemo pratiti tragove remumifikacije koja je provedena 97. ako se ne varam, koju je proveo Nazareno Gabrieli. I to upravo na magnetskoj rezonanciji. Ova mumija isto snimana magnetskom rezonancijom, dakle to je svega par mumija u svijetu snimljeno tom metodom. I tu možemo, vidimo s jedne strane CT snimku koja nam daje jako dobre prostorne detalje, dok nam magnetska rezonanca daje jako dobre kontrastne detalje, tako i možemo ovdje pratiti gdje se zavukla ta nova tekućina. Imamo točno popis tekućine, mogli bismo čak to odrediti i po signalu. Isto tako ovdje u koljenskim zglobovima, uz ove ispade signala na magnetu, koji su isto tako posljedica vjerojatno sitnih nekakvih metalnih čestica koje se nalazile u tom materijalu kojim je ona premazana. Isto tako ovdje imamo okoglježnja ispad i imamo ono što je jako zanimljivo, svijetli područje uz hrskavicu. Sad, kad bi to bila hrskavica, to bi isto bilo jedno, možda teško reći epohalno, ali vrlo bitno je otkriće za paleopatologiju. E sad, ovo je prikaz magnetske rezonancije, rekonstrukcije magnetske rezonancije, čisto da vam da malo uvid u to što možemo dobiti magnetskom, i ovo je CT rekonstrukcija. Dakle, to su kratko stvari koje su uočljive na ovoj mumiji radiološkim istraživanjem. E sad bih vam pokazao kako zapravo se radiologija, klinička radiologija kreće i što ima za ponuditi kliničkim znanostima. Mi kao radiolozi radimo intervencije, odnosno biopsije. I tu je meni stinula ideja kako bismo spojili te dvije stvari. Jer poznate su i u paleopatologiji biopsije, međutim ne pod kontrolom nekog radiološkog uređaja. Zašto se to radi? E, kako bi se opet minimalizirala šteta. Dakle, da zapravo bez štete uzmemo uzorak koji nam može dati enormno mnogo novih informacija, jer u zadnjih
20. godina se jako razvila i znanost o stabilnim izotopima, koja nam može reći što je osoba jela, gdje je živjela, možemo uzeti i DNA, ako imamo sreće, ako je sačuvan, i tu dobiti još, još puno, puno, puno odgovora na, na naša pitanja. Evo, to je sustav kako radi na živoj osobi. A ono što smo mi napravili, probali smo na mumificiranoj glavi iz egipatske zbirke, upravo pod CT-om, kroz vanjski slušni otvor, kako se ta, taj ubod ne bi niti vidio. Dakle, ono što je dobro, možemo se pozicionirati pod CT-om i točno znati gdje smo uzeli uzorak i napraviti snimku nakon i vidjeti gdje je ta igla prošla. Evo, to je taj uzorak koji je još uvijek na analizi sveučilišta u Cirihu. Te je to put kojim smo mislili krenuti i sa Zagrebačkom mumijom, međutim, to je toliko krhak spomenik, odnosno krhka je ta mumija, da smo prvo samo mobilnim rengenom, evo to smo doveli u samu prostoriju gdje se nalazi mumija, da ju ne izlažemo kontroliranim, da ju ne maknemo iz kontroliranih uvjeta, i probali isplanirati, međutim, to će trebati još jako puno planiranja, simulacija i slično, kako bi se uopće moglo pretpostaviti da se uđe kroz ovaj vanjski slušni otvor ili možda kroz neki drugi otvor gdje je postoji pukotina u tijelu, kako bi se moglo uzeti uzorak. Naravno, najbolje bi bilo uzeti ili sfenoidnu kost, dio sfenoidne kosti, a mali cilindar, milimetar, ja? Ili dio zuba. Međutim, koliko smo sada ustanovili, to je vrlo, vrlo, vrlo osjetljivo, ne bismo tim putem, dok malo tu metodu ne etabliramo i na drugim uzorcima, ne bismo volili. Evo, i s tim bi ja završio svoje predavanje i nadam se da sam dao neku sliku o Pavelu Radiloviću. Doktore Čakom, hvala. Hvala svim večerašnjim gostima i vama, našoj vjeroj publici, što pratite Arheološki muzej u Zagrebu u našim online produkcijama. Pozdravljamo vas do sljedećeg online druženja.